Umirovljeni varaždinski biskup Josip Mrzljak i sisački biskup Vlado Košić proslavili su obljetnicu biskupskog ređenja svečanom misom u crkvi Presvetog Trojstva u Krašiću. Prije 23 godine 6. veljače zaređeni su za zagrebačke pomoćne biskupe. Govoreći o svetom Petru i svetom Pavlu, koji su se osjećali nedostojnima pred Isusom, Monsignor Košić je u homiliji istaknuo da je i kardinal Alojzije Stepinac, zagrebački nadbiskup i mučenik, bio pozvan najprije za svećenika, a potom i za biskupa i da se svaki puta opirao, jer je znao da nije dostojan. Kada je ipak imenovan i došao se predstaviti prvostolnom kaptolu kanonicima je otprilike rekao kako bi prema učenju teološke discipline ascetike, križ Kristov trebalo nositi pacijenter libenter et ardenter, strpljivo, rado i gorljivo, a on još nije ni ovo prvo naučio pacijenter, a kamoli ardenter, gorljivo. Ipak gospodin ga je vodio, te je u njegovoj školi dobro napredovao i uspijevao sve više nositi svoj križ, koji je postao križ čitave hrvatske nacije, nositi ga po Božoj volji i još ga i danas za nas nosi. Kada mu tolike zapreke stavljaju na put, ozloglošavaju njegov dobar glas svetosti. Ipak premda to i dalje čine neprijatelji svete crkve, mi ovdje i ovih dana uz njegov blagdan spomen njegove svete smrti svjedočimo vox populi, ono što se naziva fama sanctitatis, dakle glas svetosti, uvjerenje Božeg puka da je on svet. U svojoj propovjedi izrazio je nadu da će uskoro doći taj čas kad će hrvatski narod klicati i radovati se zbog pobjede istine oblaženom Aloiziju za kojega je sadašnji nunci rekao da ga hrvatski narod voli najviše od svih svojih svetaca. Biskup je na kraju potaknuo na molitvu da naš blaženik bude uskoro ovjenčan vijencem svetosti od crkve za koju je on dao svoj život. Na samom kraju svete mise izmoljena je molitva za proglašenje svetim Blaženog Stepinca, a biskupi Slavljenici na poklon su dobili biste kardinala Kuharića.